Žena sam. Moja ispovjest prastara i tužna drhtala je neizgovorena pred nepomičnom savješću planina. Ostanite bezazleni dok pjevam ovu himnu istinitu o robinji i ženi i orlu koji je uzleteo u modrine. Ljubila sam najlepše mladiće u ovoj dolini i u svim dolinama kojima protiču nečujne rijeke bezbrižnosti. Da znate kako sam ih ljubila, vi bi plakali. Da znate kako sam bdjela uz njih, vi nikad ne bi spavali spokojno. O vi koji trošite suze za svaki rastanak, za svaki cvijet, za svaki krug koji nestaje na vodi, vi koje bedra svoja čuvate za najveću bol i ostajete ponižene pred sudbinom, pomozite mi da izreknem ništavilo našeg sjaja, pršinu ljepote koja nas zasipa. Ne zatvarajte prozore, djevojke. Ovo je i vaš glas. Ovaj glas preplašene noći što je prezrela svoje ropstvo i hoće da postane orao. Nijedna od vas nije bila tako pokorna kao ja. I nijedna od vas nije tako prkosno i gnjevno uspravila svoje lice i pogledala nad vrhove smreka, gdje su orlovi. Ljubav je bila jača od mene, a muškarac je bio hram s pročeljem zlatnim od mojih sanja na stupovima moje smjernosti. Govorila sam da moju mladost još nije dodirnula noć i skrivah suze da bi mi vjerovao. I kad su prepoznali u mojim očima osmijeh kojim žena sebe dariva zauvijek onom s kim će podijeliti tajnu, oni su odvrnuli svoje lice od mene i pogledali nekuda u daljinu. Ljubomorni na slobodu visoko raskriljenih ptica. I grlili su me odsutno i mrzovoljno. I svlačili me kao krivca, ne kao ženu. I te noge su me gazile, te ruke su me bičevale, ta usta narugivala su se cijelovima. Ali ja sam se smiješila i dalje, postojano i bezazleno. Ja sam ih ljubila. I kad su već sasvim vjerovali u moju blizinu i moju postojanost, ja sam pogledala onamo kud su gledali oni. I poželeh da sam ja ta zlatna ptica, raskriljeni orao nasred neba. Tada stadoh da se smijem. Otvarala sam vrata široka i smijala se, smijala. I smijeh moj budio se u zoru i prosipao do prvih zvijezda. A onda sam zaspala umorna i krišom plačući odoh, posve sigurno. Ja više ne tražim i ne vjerujem. Ne vjerujem u vrlinu gospodara. Pamtim kako ruke bičevi postaju i kako je zagrljaj muškarca strašan kad se odmaraju osvajači. Zato, mladići iz moje doline, ne vjerujte mi kad ležim pored vas u travi krotka i pokorna kao srna. Nikad vas napajam i tetošim, nikada ištem vašu vjernost, jer jao onom ko mi povjeruje i ko dovede svoje stado pred moj šator da ga odhranim. Ja ću ga napustiti
uspravit ću svoje lice i stresti cvijeće kojim ste me okitili. To je ispovijest žene i robinje, himna ponižene ljubavi.